Dobar vam dan, dragi gledatelji. Vjerujem da su mnogi od vas praznički četvrtak iskoristili za odmor i produžili vikend. Kraći radni tjedan nije spriječio ekipu Backstage-a da vam i ove subote pripremi pregrš zanimljivih priča iz svijeta glazbe. A od ovog tjedna novost je i novi internetski portal CMC televizije. cmc.com.hr adresa je na koju se trebate zaputiti ako želite pogledati najpopularnije glazbene spotove, premijere, top liste, najnovije vijesti iz svijeta domaće i strane glazbe i naravno sve emisije vaše omiljene glazbene televizije. A evo što vam donosimo u idućih 30 minuta. Otkrivamo pobjednike Karlovačko Roko festivala. Vatreni kafe u Novoj Ploči. Katarza u tvornici. Petar Grašo slavi 20 godina karijere. Halid dva put osvojio Lisinski. Pet Karlovačko rock-off tjedana su iza nas. Izvještavali smo vas s izvrsnih live svirki bendova koji su ušli u uži krug natjecanja, a konačno smo došli i do samog finala. Ante Cash, Barbari, Greta, Judet i The Hunting Dogs, najboljih je pet. A tko je među njima pobjednik ovogodišnjeg Karlovačko rock-off festivala? Pogledajmo tko je sinoć slavio u Katranu. Greta je pobjednik rock-offa. Barbari su dobili nagradu u Hrvatske glazbene udruge za izvedbu. Pjesmu su dobili Rio i Judet od HDS-a. Zatim je tu nagrada za inovaciju i kreativnost koju su dobili The Hunting Dogs. I na kraju, ili prvi, najslušanija, najvrčenija pjesma ove godine sa rock-offa i pjesma Vako Ante Keš. Mislim da smo još uvijek pod dojmom, tako da ovoga, vjerujem da ću sutra kad se probudim ću biti još ono, a da, super. Nakon Porina i rock-offa, koja je sljedeća stanica? Sljedeći album. Sljedeći album, ono što nas zadovoljava je rad, samo rad. Pogođena za glazbenu inovativnost. Provjerite i vi sljedeći put kad budemo svirali zašto zvučimo no inovativno The Hunting Dogs. Radijski urednici, ljubim vas i dat ću vam 100 intervjua, samo zovite u ponoći, u podne, nema problema. Evo, presretan sam, iskreno, evo. Nije da to sad govorim jer sam na vašoj televiziji to. Znači ovo bi rekao drugu u kafani. Da nas niko ne čuje, rekao bi mu stvarno je dobar bio rokom. Dođi da te vodim u naš skromni dom. Ali okej, okay, nas je pet i nekako smo sprojili te glasove. Nije bilo po ničijem, nego su naprosto ti glasovi odlučili i evo dobili smo ovaj rezultat. Bilo je dosta naporno. Prvo je bilo naporno izabrat neki ono taj uši broj bendova, pogotovo sad kad smo ih imali prilike sve vidjeti uživo. E to je bilo onda još dodatno teže jer je totalno drugi dojam i svi su ostavili bolji utisak uživo nego što smo gledali materijale. Bend je jedino to što ostalo još ovaj, još dosta jako dobrih bendova koji nisu mogli ući u večeras ovih pet i to nam je stvarno svima jako žao. Eto, ali tim bendovima koji večeras nisu ušli, mi ćemo također ponuditi, ajmo reći, jednu utješnu nagradu. A to je da im omogućimo da sviraju na nekim većim koncertima uz neke malo veće bendove. Pošteni me moli, da ne otvaraju usta, znam da možeš, čim si daš, i ne znam postoji li to. Smo to izveli teatralno kad smo dobili nagradu za izvedbu.
naglasak bi stavila na The Hunting Dogs i našu Dead. Malo sam u šoku jer Rio je vrlo... Prvo nije bila dobro prihvaćena, na kraju ono wow, kao ono, isplati se stvarno raditi malo drugčije aranžmane. Mi nemamo neku stilsku šablonu koju radimo i ovo se stvarno isplatilo na kraju krajeva. Koji su došli iz garaže, ovo su ljudi koji rade tjedno na sebi, koji se nalaze, sviraju, griješe, pokušavaju, ali to traje, to jednostavno traje. I zato respekt svima koji su se prijavili, koji su bili ovdje. Ja mislim ovo što je večeras ispalo da je realno, slažem se sa svime. Žiri je jednoglasno donio ovu odluku. Bilo nam je jako lijepo dok smo se družili, dok smo odlučivali. Stvarno jedna prekrasna ekipa. Pored nagrade za pet bendova, ovih ostalih 10 će do idućeg ljeta svirati sa našim premijeri bendovima, znači sa Letom 3, Jinxima, Hladnim pivom i svima ostalim, Psihomodo popom. Tako da smo pokušali zapravo ono što više dobaciti da ti bendovi dođu do masovne publike, do ljudi. Mislim da je to zapravo ono, svrha roka. Mislim da je bilo zaista fenomenalno, u ovih pet petaka je bilo sve za pet, jako puno ljudi u Katranu. Mislim da ćemo iduće godine još više rasti. Pokušavamo držati festival u nekim normalnim granicama, ne ići preko nekih mjerila. Vičeš da je kraj, zabava je gotova, nema više se zatvara. Grupa Vatra nošena tangom nakon 15 godina karijere doplesala je do svog najvećeg solo koncerta karijere. Da će na koncertu u Domu sportova biti izvrsna atmosfera, pokazali su ovog tjedna live svirkom u Novoj Ploči u centru Zagreba. Grupa Vatra odličnom i akustičnom svirkom zapalila Bogovićevu ulicu na snimanju emisije Kafe. Fenomenalno je, stvarno mi se sviđa jako. Moram priznati da u zadnje vrijeme nisam uopće prošao Bogovićem, tako da nisam vidio ove preinake, ali ovo izgleda vrhunski. Mazno bi vam stolice, sviđa mi se jako, ali općenito ova ideja, možda popit kavu, maznuti ili ne da bože kupit CD ili ploču, imate super izbor ploča, tako da svaka čast. A i sad će biti još jedan CD više. Pjesme Bilo je dobro dok je trajalo Saturn i tango, posebno za kafe, dečki su zasvirali u posebnom aranžmanu. Nije mi neobično, nego mi je jako drago neke pjesme prebaciti na akustiku, jer dobar dio njih je nastao onako u sobi na akustičnoj gitari ili na klaviru, ali imat ćemo i u Domu sportova jedan akustičan dio. Tako da, to će biti baš ono, napravit ćemo sobnu atmosferu u Domu sportova pred par tisuća ljudi. Uoči velikog koncerta kojih očekuje 23. listopada u Domu sportova, Vatra će objaviti i 7. album Zmajevi na vjetru. To mi jesmo u bendu, mi smo Zmajevi na vjetru, ono, u ovom životnom periodu, svašta nam se dešava u životu, uz koncerte, albume, pjesme, dešavaju se nekakve ono, situacije privatne, postavimo roditelji, u međuvremenu smo se i pokumili, postali smo rodbina, mislim, da, mi smo Zmajevi na vjetru. Novim albumom, osim pomaka u produkcijskom smislu, bend donosi i nove autore u glazbi i tekstu. Pokušavamo se svakim albumom donijeti nešto novo. Mislim, na ovom albumu kao autori se pojavljuju Irena Celiocega, naša klavijaturistica. Ona je autor dvije pjesme, jednu pjesmu čak i pjeva. Tako da ovo će biti jedno, zapravo ne jedna od, nego prva pjesma Vatre koju pjeva neko drugi osim mene, to će biti Irena. Co-autor na nekoliko pjesma Tomislav Franjo Šušak. Ja sam napisao po prvi puta pjesme za novi album na klaviru, a ne na gitari koji je bazični instrument, tako da igrali smo se, mi smo ono vječiti djeca. Velikim koncertom u Domu sportova grupa Vatra proslavit će 16 godina glazbene karijere, a za svoje fanove priredili su i mnoga iznenađenja. Imamo sad već 7 albuma iza sebe, tako da ono kompletan presjek
karijere. Naravno, neke pjesme ćemo izvući iz Naftalina. Napravit ćemo jedan akustičan dio, napravit ćemo gostovanje nekih ljudi koji su surađivali sa nama, predstavit ćemo nešto pjesama sa novog albuma. Mislim, 4 pjesme su već vani, Tango, Saturn, Jantar i Kraj, ali ćemo predstaviti još barem 2 pjesme, mislim da bi toliko ljudi mogli izdržati i poslušati šta imamo novo za reći. Snimat ćemo video spot na koncertu i što je najinteresantnije, htjet ćemo zborno pjevanje zajedno sa svim našim fanovima. Cijeli razgovor s frontmenom grupe Vatra možete pogledati ekskluzivno u emisiji Kafe na CMC televiziji. Svim gledateljima CMC-a želim čestit, znači ovu nedjelju u emisiji Kafe pogledajte intervju grupa Vatra, nešto malo i pjesama čak i svašta ćemo nešto otkriti. Vidimo se. Bok. Vatra obilježava 15, a Ad Astra 10 godina karijere. 3 albuma u desetljeću postojanja i više od 200 koncerata u posljednjih nekoliko godina samo je dio Ad Astrine glazbene biografije. U idućim minutama pogledajte kako se u tvornici dogodila katarza. Grupa Ad Astra je u Zagrebačkoj tvornici kulture u petak održala koncertnu promociju svojeg 3. studijskog albuma Katarza. Na albumu su Ad Astrini hitovi Samo s tobom, Ako vidiš Anu, Nije sve jedno, Samo igra, aktualni singl Nepozvani gost te 5 novih pjesama koje će fanovi tek otkriti. Pa na ovom albumu sam baš ponosan na Samo s tobom, jer ta pjesma je bila 12 mjeseci na HR Top 40. I nikako da je izgurnu vani, ono, nije se dala dugo i baš bi bila, ono, baš dobar osjećaj bio i pogotovo spot, jer u spotu su i stariji ljudi, glumci i poruka te pjesme bila da nikad nije kasno da se ponovno zaljubiš ili zavoliš nekog, oni, svi koji su sami, da nikad ne gube nadu. Album je nastajao 4 godine. Imali smo puno nastupa, na festivalima i onda smo imali te, znači ono kad se prijaviš neki festival moraš brzo, znaš, imaš rok, brzo nešto moraš sklepati i onda smo se onak malo trudili da to što prije napravimo sve. U međuvremenu smo izdali 5 singlova i eto, došlo je vrijeme da se završi album i to je to. Malo smo se u jednom trenutku zakočili jer sam odlučio završiti fakultet, pa je onak godinu i pol bilo ničega, ali evo, sad smo opet na tračnicama nazad. Mi ćemo se malo koncentrirati sad na one klubove, na ono publiku, na putovanje, to nas sad jedva čekamo ono da krenemo. Nove pjesme, albumi, koncerti, što je bilo, a što je tek pred nama, pogledajmo zajedno. 11. izdanje pozitivnog koncerta, najvećeg domaćeg dvoranskog koncerta, održat će se u velikoj dvorani Zagrebačkog doma sportova u petak 27. i subotu 28. studenog. Prvi dan pozitivca ispunili su Pips Chipsen Video Clips, Urbani 4, Kawasaki Trip i Punčke, a drugi Sars, Dječaci, Kvazar i High Five. Finska metal četvorka, okupljena pod nazivom Apokaliptika i globalno prepoznatljiva po violončelima kao glavnom instrumentu, nastupit će u Tvornici kulture u četvrtak 15. listopada. U Zagreb intenzivan, glasan i eksplozivan Apokaliptika show dolazi u sklopu svjetske turneje na kojoj promoviraju aktualan album Shadowmaker. Thomas Andres i Modern Talking Band, iza kojih su hitovi Brother Louie, Sherry Sherry Lady, You're My Heart, You're My Soul, nastupit će 9. siječnja u dvorani Dražena Petrovića u Zagrebu. Prvi će puta posjetiti Hrvatsku kako bi sve ljubitelje glazbe 80-ih godina odveli na putovanje u prošlost. Dubrovački rock band Atlantida proslavio je 25. godišnjicu rada. Koncert u zagrebačkom klubu Metropolis bio je repriza slavljeničkog koncerta kojeg je grupa krajem kolovoza održala u Dubrovniku u parku Orsula. Osim žestoke svirke, Atlantida je oduševila sve okupljene gostima iznenađenja.
Naime, na pozornici su im se pridružili Tereza Kesovija, Ibrica Jusić te dubrovačka klapa Fortuna. Ja moram priznati da lutam pod oblacima. Kad se radila pjesma, onaj čim je, čim su krenuli oni prvi versi, mi smo čuli tu taj šansonjerski izričaj Ibrice. Tako da je ta pjesma u stvari čim je nastajala, nekako je planski rađena kao duet s Ibricom Jusićem. Mislim da je to jedan izvrstan spoj roka i šansone. A što se tiče Tereze, to je vrlo jednostavno je reći u stvari, vrlo jednostavan je taj spoj roka i Tereze, zato što je Tereza rokerica veća od svih nas. Proteklog je vikenda Zdenka Kovačiček u dvorani Lisinski snimila dvostruki live album Zdenka pjeva Elu i Lelu s mladim glazbenicima i novim jazz skladbama koji će biti objavljeni u nakladi Croatia Recordsa. Drago mi je evo što imam priliku izdati dvostruki čak. Na jednom će biti najpoznatiji songovi iz repertoara Ella Fitzgerald koje smo mi izvodili u mjuziklu Ella i Marilyn koji je igrao dvije sezone vrlo uspješno. I ista ova ekipa, isti aranžmani, znači nešto malo izmjene, možda nekakav svoj štih ću samo dati tim stvarima. A na drugom će se naći autorske skladbe Lele Kaplovic. Jedan od najpoznatijih hrvatskih pjevača i tekstopisaca vraća se zagrebačkoj publici. Petar Grašo, 20 godina karijere, 13. listopada proslavit će u dvorani Lisinski. A što nam je otkrio uoči koncerta? Pogledajmo zajedno. Ostaću uvijek isti, nikad se neću mi. Karte za koncert Petra Graša u Lisinskom 13. listopada su rasprodane, a Grašo će još jedan koncert održati 21. ovoga mjeseca. S vjernom publikom proslavit će 20. obljetnicu glazbene karijere. Ove godine htio sam izbjeći bilo kakvu vrstu, tako rekuć, uštogljenosti. Tako da će biti 10 članova mog benda, ja, i to je jedino što je sigurno. I koncept da znamo koliko pjesama sviramo, koja će pjesma biti kad, šta će se događati, prepustit ćemo kao da smo u sobi na nekom tulumu. Dakle, znamo da sviramo te pjesme, ali ću ja doviknu. Aj, sad ćemo tu. Znači, zamišljamo to kao jedan lijepi, veseli, radosni i neopterećeni koncert. Neko trebam ja, trebam nekoga, ne prestane bolje. Prošle godine, nakon 17 godina, ponovno nastupio u Lisinskom, a nakon duže stanke u glazbenoj karijeri, ponovno se vratio i na Splitski festival. Ja sam počeo 96. Imao sam 19-20 godina. I već sam se navikao nositi sa tim stvarima. 96. sam bio najprodavaniji pjevač u Hrvatskoj. I u svakom slučaju naučio sam šta znači interes medija. Naučio sam šta znači biti svaki dan na putu, svaki dan na cesti. I zapravo u tom trenutku sam se adaptirao. U momentu kada mi je to postalo malo naporno, a prestala mi je biti radost, nakon 7-8 godina, osjetio sam unutar sebe da mi jednostavno treba 2-3 godine malo da se povučem. I to mi je bilo dragocjeno. Drago jer u jednom momentu ako ti posao prestane biti radost, ako počinje biti samo posao, ti ga možeš raditi, a ne možeš biti kreativan, ne možeš biti ono što jesi, ne možeš biti svoj. Pjesmom Uvijek isti 2014. i Moje zlato 2015. osvojio je Splitski festival. Uzbuđen sam kad vidim da pjesma ulazi u pore ljudi. Kad vidim da se ljudi, da je ove godine bila, ovo ljeto je bila, mislim, prvakinja, ta pjesma je bila prvakinja u otvaranju prvih plesova na svadbama. Zašto je to meni važno? Zbog toga što su to neki momenti koje ljudi pamte za cijeli život. I to je najbolji PR, malo možda onako matematički kazano, PR pjesme. Kad se neko uz nju vjenčaje, kad neko uz nju plače, kad se neko uz nju smije, kad je postala neki mali, nebitno bitni dio života. To je nešto što je dragocjeno. Tako je dobio zamah u leđa, pa uskoro planira održati koncerte u Kanadi i Australiji. Sve ovo što sad prolazim, zapravo sam sretan, zbog toga što je to jedan novi mali uspjeh. A ljudi vole uspjehe.
vlastite. Ja volim i tuđe. Vjerujem da je to neki normalan poriv da voliš i kad neko drugi uspije, što nije u Hrvatskoj možda baš često. Ali, ali me raduje zapravo što kazao sam malo prije. Raduje me da je ta pauza koja se dogodila pojačala ljubav između Petra Graše i publike. Nije bio zaborav, nego je bila čežnja, a to znači da je ljubav prava. Koncert u Lisinskom ima i humanitarnu notu, pa će dio prihoda od šeranja njegove pjesme Moje zlato biti namijenjen udruzi Sve za nju, koja brine za žene oboljele od karcinoma dojke. Uvijek volim kazati, kad ljudi dolaze na moj koncert, nek samo tih sat i pol vremena kad daju kartu, ostave u garderobi ili gdje već brige. Tih sat i pol se neće propast svijet, idemo se zabavljati, nećemo pričati ni o politici, ni o izbjeglicama, ni o zatvaranju, ni o otvaranju granica. Ništa nas ne zanima. Zanima nas samo da otvorimo srca. Nakon što je čak 4 puta napunio Arenu Zagreb, Halid Bešlić pred vjernu zagrebačku publiku vratio se koncertima u Lisinskom i još jednom pokazao zašto je omiljeni pjevač svih generacija. Drugi koncert u koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog u nedjelju 4.10. Halid Bešlić započeo je ni manje ni više u garderobi, upjevavanjem s Enisom Bešlagićem. Ja ti sada poći moram, pa mi žao, što te nisam samo malo, malo prije upoznao. Sviše zora, sviše. Koncert koji je bio u petak, jedan, mogu slobodno kažem, jedan od ljepših u mojoj karijeri. S emocijom, sa, kako rekao, ja sam dobro pjevao, bio sam ja kako u formi. Danas sam malo morniji, imao sam još sinoć jedan nastup u Švedskoj, pa se vratio. Dakle, ja sam otišao u Švedskoj, vratio se i ponovo ovdje. Kako ovaj ti reče, nakon svjetskih pozdravnica, ipak je ovo najveća. Bože, koncert je započeo s hitom Lavanda, nastavio sa Sviće zora s posljednjeg albuma Romanija, a zatim je s njim uglas publika pjevala 20. Ovo je ipak projektovan objekat za pjevanje. Znači, onda, sad kad ja stišam bend i kad ja pjevam tiho, to se sferi počuje, ima drugu atmosferu. Znači, idem punim glasom, pa malo lagano, pa ovo, pa kombinijem. Dok ti to u ovim dvoranama ne možeš teorijski postići. I to je ta razlika. Onda pjesme koje, ja imam 180 pjesama, ali se ne može pjevati sve moje pjesme ovdje, može jedno njih 30, 40 i to sam poredao. Pjesme koje su za ovu publiku i za, dakle, ja kažem, moje najurbanije moje pjesme. Iza njega je karijera duga gotovo 40 godina, a i danas ga slušaju i stari i mlađi. Generacije slušale i neko dođe da evocira uspomene, neko dođe da uđe u priču, neko dođe čisto što hoće da malo da izađe i tako dalje. Jednostavno, to je vrijednost moja što imam generacije i dokle budem imao to i trajaću, dakle i pjevaću. A Boga mi, kako je krenulo, do penzije valja pjevati. Kao gost, osim Enisa Bešlagića, Halidu se na pozornici pridružio i Jamel Ćurić, pobjednik X Factor Adria. I mislim da imam taj neki poseban dar od Boga u tom smislu da mogu da stvarno da se transformišem i da stvarno osjećam te pjesme. Naravno, ne mogu bukvalno baš u sve, ali u većinu žanrova mogu. Volim i znam da pjevam i sevdalinke i neke fine narodne pjesme, ovako da kažemo, Halid stil.
taj neki urbani narodnjak, a što se tiče roka, nekako tu mogu možda najbolje neku svoju energiju onako da se ispraznim. Amel će uskoro u javnosti predstaviti svoju prvu pjesmu, a da bi u karijeri uspio, kaže, rado je prihvatio pokoji Halidov savjet i pomoć u odabiru pjesama, jer i on je jedan od onih koji su rasli uz njegove pjesme. Pa ajmo reći da je to možda bio prvi poljubac, ono što svi nekako se zapali za tu pjesmu. I u meni jesen je, ta pjesma mi je ono nekako ostala uvijek tu negdje u glavi. Međutim, kako Hald stariji snima ove neke nove albume, nekako se u svakom tom novom albumu ja sve više nalazim, a i baš sam u razgovoru sa Halidom spoznao da i on teži ka tom nekom malo drugačijem stilu nego što je Gajo ranije. Tako da ovaj sad zadnji album, možda će ljudi reći da nije baš ono, jel, baš komercijalan za neke široke mase, ali meni je baš ono top, ono, sve su pjesme na mjestu, a izvojio bi Romaniju i sve da se dogodi. Nadam se da smo u ovih 30 minuta rasplesali i vaše subotnje poslijepodne. Naš idući susret ponovno je točno za tjedan dana. Do tada ostanite uz program CMC televizije i uživajte u dobroj glazbi. Bok!